Glasnogovornik Županijskog suda u Dubrovniku u slučaju 19-godišnjaka koji je usmrtio djevojčicu kaže, teoretski je bilo moguće i ranije uputiti izvršenje kazne zatvora. Na Lovrijencu ne funkcionira sanitarni čvor. Gosti, a ni djelatnici često nemaju gdje na WC. Iz DPDS-a poručuju, izrađuje se projektna dokumentacija za novi, a dotad moraju se snaći. U suradnji Crvenog križa i američke tvrtke Life Vantage za ukrajinske obitelji s područja Dubrovačko-neretvanske i Splitsko-dalmatinske županije prikupljala se hrana i higijenske potrepštine. Poštovani gledatelji, dobar dan, pratite vijesti. U slučaju 19-godišnjaka upućenog na izvršavanje zatvorske kazne zbog prometne nesreće u kojoj je usmrtio 15-godišnjakinju prije 3 godine, odmah se postavilo pitanje zašto ranije nije upućen, već nakon pritiska javnosti, nakon što je osuđeni divljao sa autom po Pelješkom mostu. Sa Županijskog suda u Dubrovniku kažu kako je to teoretski bilo moguće, ali da je i dalje sve u roku. Bruna Papić. Za izazivanje prometne nesreće u kojoj je smrtno stradala 15-godišnjakinja, 19-godišnjak je jučer upućen na izdržavanje zatvorske kazne, a nakon snimke pretjecanja na Pelješkom mostu, pritiskom javnosti sve je dodatno došlo do centra pozornosti. Dakle, nakon što je predmet postao pravomoćan, uslijedila je ustavna tužba od strane okrivljenika njegovog branitelja i nadležni sudac izvršenja je poslao tu ustavnu tužbu Ustavnom sudu Republike Hrvatske. Obzirom da se očekivalo u kratkom roku rješavanje te ustavne tužbe i obzirom da nije prijetila zastara izvršenja kazne zatvora, nije još bilo doneseno rješenje o upućivanju na izdržavanje kazne zatvora i to je rješenje konačno doneseno jučer. Presuda mu je postala pravomoćna prošle godine, a iz Županijskog suda u Dubrovniku i dalje govore kako ga nisu poslali na izdržavanje kazne ranije jer je njegov spis bio na Ustavnom sudu. A predmet fizički nije bio u Županijskom sudu u Dubrovniku, a to je bio na Ustavnom sudu. Mislim, to su okolnosti koje sam ja čitao iz ove presude, a ja predmeta koji imam pred sobom, razumijete, a ne mogu sad reći zašto neki sudac nije postupio prije ili kasnije, mislim, to je, razumijete me. Predsjednik Ustavnog suda Miroslav Šeparović već je priopćio kako to ne treba biti prepreka za slanje rješenja o izdržavanju kazne. Sa Županijskog suda ipak priznaju kako je osuđenik mogao već biti na izdržavanju kazne. Sudac izvršenja je još čekao da se taj predmet vrati jer nije prijetila opasnost od zastare izvršenja kazne zatvora. Teoretski je bilo moguće već ranije uputiti na izvršenje kazne zatvora, kaže nam sve u roku napravljeno. Nesreća se dogodila prije 3 godine. Maksimalna kazna u tom slučaju za maloljetnika je 5 godina zatvora, a sad su dodijeljene 3. Upite o sudskim praksama o sličnim situacijama poslali smo Ustavnom sudu i Ministarstvu pravosuđa i uprave, a odgovore ćemo po primitku i objaviti. 19-godišnjak se za izvršavanje zatvorske kazne treba javiti do 11. listopada. U Zagrebu je jučer potpisan ugovor o projektiranju i izgradnji centra za gospodarenje otpadom Lučino Razdolje vrijedan gotovo 400 milijuna kuna bez PDV-a. Rok za završetak projekta je 3 godine, dok projekt oko kojeg se godinama lome koplja Županijski vrh naziva projektom po najvišim EU standardima, njegovi protivnici i dalje ostaju pri svom. Robert Đarak. Nakon prosvjeda, konferencija za novinare pa i tematske županijske skupštine, projekt Lučino Razdolje ide naprijed. Veliki korak prema realizaciji napravljen je jučer potpisivanjem ugovora vrijednog 400 milijuna kuna, kojim se županija približila izgradnji ovog centra za gospodarenje otpadom. Ovo znači za cijeli projekt da je potpisan ugovor sa izvođačem radova i da radovi mogu krenuti. To je, izvođač radova će raditi glavni projekt i ishodati građevinske dozvole. I paralelno s tim kako ishoduje građevinsku dozvolu u podređenoj fazi izvršavati građevinske radove. Njemu je rok, odnosno njima je rok izvođača radova, sve skupa godina dana za projektiranje ishođenih građevinskih dozvola i 2 godine za radove. Ipak oporba stoji pri svome te upozoravaju na moguće katastrofalne ekološke posljedice ovog projekta. Nakon svih argumenata koji su iznošeni protiv ovog projekta, osobito protiv njegove negativnog ekološkog utjecaja, župan Nikola Dobroslavić i Agencija za gospodarenje otpadom potpisali su ugovor kojim u potpunosti preuzimaju odgovornost očito za
nemile posljedice koje ovaj projekt može izazvati. Mislim da je riječ o jednom totalnom nerazumijevanju šta su nam donijeli u Dubrovačko primorje i nakon ovoga više ne ostaje nam ništa nego čisto da se nadamo i vjerujemo da se neće dogoditi ono što je vrlo izvjesno. EU ne bi dao novce, odnosno sufinancirao ovaj projekt, da ima nikakvih opasnosti. Mi smo radili sva istraživanja koja su bila potrebna prilikom izrade studije utjecaja na okoliš. Mi imamo sve dozvole koje trebamo imati. Iz oporbe i dalje ukazuju na trasiranje koje je pokazalo da bi projekt mogao negativno utjecati na okoliš, te kako su EU predstavljeni samo papiri koji pokazuju drugačije. Također upozoravaju kako će sve velikim dijelom platiti građani. Priča o financiranju iz EU će naravno pasti u vodu jer će se samo minimum sredstava povući zbog rokova jer zadnje se može fakturirati možda u 9. mjesecu do godine, tako da u biti sve ostalo će ići na fond za zaštitu okoliša, odnosno građani Hrvatske će direktno iz proračuna i poreznih sredstava to platiti, a osim toga i europski novci su novci građana EU, a mi smo građani EU. Kontroverzu je izazvao izbor izvođača radova, naime izabrani su Magnum Supra i Elektrocentar Petek, tvrtka koju je na čelu bio Krešimir Petek, optužen u aferi Janaf za davanje mita, a sada je vodi njegov sin. Nema nikakvog razloga, nismo mogli imati zakonskog uopće načina ni razloga isključiti Elektrocentar Petek, zato jer je protiv njihovog vlasnika ili suvlasnika dignuta optužnica. Elektrocentar Petek je poslovni subjekt koji se javlja i može javljati na javne nadmetanje. I to je hrvatski zakon. Nakon toliko turbulencija teško je povjerovati da ovo potpisivanje znači početak nesmetanog realiziranja projekta, no Centar za gospodarenje otpadom svakako je bliže nego prije. Do 13. listopada zaprimaju se pisma namjere zainteresiranih za gradnju nogometnog stadiona i potencijalnog trgovačkog centra, odnosno Arene Dubrovnik. Još je mjesec dana ostalo za iskazivanje interesa na javni poziv za projekt izgradnje nogometnog stadiona s popratnim sadržajima. U pozivu stoji kako stadion mora udovoljavati kriterijima krovnih nogometnih organizacija, ali i kako su potrebne podzemne garaže i parkirna mjesta, te da može uključivati i trgovačke, ugostiteljske i zabavne sadržaje. Logično, jer bi investitori trebali sve financirati iz vlastitog džepa, pa bi im se to onda nekako trebalo i isplaćivati. U cijeloj priči najmanje se spominju sport i sportaši, a prikladna infrastruktura trebala bi biti imperativ grada, posebno kad pogledamo stanje trenutnog igrališta na kojem treniraju atletičari koji donose medalje, a imaju najkraću atletsku stazu u državi. Apsolutno, dakle, svi oni sadržaji koji su bitni za grad Dubrovnik će sadržavati sami projekt. Dakle, atletska staza je jedan od sadržaja koji će biti sastavni dio buduće Arene Lapad. Grad se kroz objavu u javnom pozivu pohvalio budućem ulaganju upravo u tu infrastrukturu. Uz multifunkcionalnu sportsku dvoranu u Gospinom polju, Arena Dubrovnik uvelike će unaprijediti sportsku infrastrukturu grada Dubrovnika te obilježiti razvojnu budućnost dubrovačkog sporta i pozicionirati grad na međunarodnoj mapi kao destinaciju pogodnu za organizaciju najvećih međunarodnih natjecanja. Za dvoranu u Gospinom polju vjerojatnije da će biti gotova nakon, a ne za svjetsko prvenstvo u rukometu kojem je Dubrovnik jedan od gradova domaćina. Arena Dubrovnik tako je nedosanjani san brojnih političara i sportskih aktera grada. Javni poziv koji je grad raspisao služi samo kako bi se uvidjelo postoje li zainteresirani i ne predstavlja nikakvu obvezu za grad. Pa evo, ja vjerujem da naši sugrađani uistinu godinama čekaju, godinama im se obećavalo, ali nikad se zapravo nije niti došlo ovako daleko da se krenulo i napravio taj korak naprijed. Koraci naprijed radili su se nekoliko puta kad su se izrađivala idejna rješenja, međutim nikad nije izabran pobjednik natječaja. Hoće li se i tko javiti na ovaj poziv, vidjet ćemo za mjesec dana, a gradonačelnik je već najavio kako će i sami radovi započeti u njegovom aktualnom mandatu. Tijekom više nego dobre turističke sezone na jednoj od glavnih atrakcija grada, sanitarni čvor, ne funkcionira. Na Lovrijencu svako malo dolazi do sanacija toaleta zbog začepljenja, pa tako gosti sa ulaznicom od 100 kuna često nemaju gdje poći na WC, a još gore je djelatnicima koji tamo borave puno duže od gostiju.
Bruna Papić. Lovrijenac je ove sezone bio jedan od centara društvenih događanja koja su okupila mnogobrojnu publiku, pa je prošlog tjedna održan i festival elektronske glazbe. Uz sve to i svakodnevne posjetitelje, na tvrđavi Lovrijenac ne funkcionira ono osnovno. Često ne možete obaviti nuždu. Znači, svjesni smo problema sa sanitarnim čvorom na Lovrijencu. Uslijed korištenja istoga, kroz ovu sezonu nam je više puta dolazilo do začepljenja i povremeno bi sanitarni čvor bio zatvoren dok se ne angažira osoba koja bi otklonila taj kvar. Kvar se učestalo ponavlja, gost koji plati ulaznicu od 100 kuna ne može na toalet, a kažu usred sezone se ne može pristupiti radovima. Pokrenuli smo izradu projektne dokumentacije da bi dugoročno riješili taj problem. Nije ovo očigledno novost, a osim gostiju, oni koji još više pate su djelatnici DPDS-a. Pa taj problem se prije znao povremeno dogoditi, međutim nije to bilo toliko intenzivno da bi opravdalo neke veće radove u tom, po tom pitanju. I gdje onda djelatnici idu na WC? Pa kad je WC zatvoren, moraju se snaći u tom trenutku. A na Lovrijencu se u tom trenutku nemaju gdje snaći. Nećemo valjda uništavati spomeničku baštinu i ugođaj našim gostima. Dok nam ta ista spomenička baština često služi kao lokacija za razno razne događaje, svadbe, festivale i slično, najpoznatije društvo u županiji, a i šire, nema prihvatljiv sanitarni čvor. U Onofrijevoj fontani jučer je došlo do kvara, pa voda ostatak dana nije tekla. Jutros do 8 sati je kvar uklonjen. O kakvom je kvaru bila riječ, provjerila je Mija Josipović. Onofrijeva fontana vraćena je u funkciju nakon što je popravljen programator. Čija je odgovornost za ovakve popravke, redom su se na naše pitanje prebacivali Vodovod, grad Dubrovnik i Društvo prijatelja Dubrovačke starine. Društvo prijatelja održava fontanu. Programator koji je tamo i vjerovatno, mislim nevjerovatno, nego prvo smo, promijenili smo bateriju u stvari na programatoru i ona otprilike radi godinu dana i ona i vidio se tamo da je slaba baterija i promijenili smo bateriju. Mi to ne možemo vidjeti do ovako prije nego što se baterija ispravni. Baterija se ispravni, onda više ne ukopčava ovaj elektromagnet i vidimo da je to i popravljamo se gore i promijenimo. To je skoro svake godine i po jedan put se dogodi. Kako objašnjava električar Malohođić, programator služi za regulaciju protoka vode. Jednostavno je, kada se programator ugasi, voda ne teče. Voda se gasi noću, no ima i onih kojima takva odluka nije po volji. Ako je netko zamislio da postoje neke ure kada se može ugasiti voda, jer tada tu nema nikoga i sasvim je u krivu. Dovoljno je da jednom čovjeku treba ujutro vode da popije, da mu spasi život, što bi ja rekao. Pogotovo meni i ljudima koji rade jako rano ujutro. Ima već duže vrijeme i više puta u sezoni da se dogodi da meni od 4 ujutro i neđe ne znam do 7 ujutro uopće nema vode. Ako već duže vrijeme želim nekoga pita zašto se ujutro, znači prije kvara, imate situaciju da se svako jutro gasi voda od 4 ujutro, 5 do ne znam. To mi nikad nije bilo jasno i ful me zanima ko je to uspio odlučiti, ko je odobrio da se ugasi voda, radi koje štednje, čije štednje. A gašenje vode na fontani noću objašnjava se ovako. 8 sati radi, to je do 4, do ponoća, do, ne znam, iza ili do ure ili ne znam, tamo, a mislim kome će ići, oprostite, više ovako ja bez veze sam razmišljam, od 4 do 7 kome da ide fontana voda. Ipak turisti su najzadovoljniji kada vode ima u najtoplijem dijelu dana. Jako mi se sviđa ova mogućnost, to je rijetka pojava da voda ovako teče svugdje u svijetu, pogotovo u zemlji odakle ja dolazim. Lijepa je, čista, hladna i pitka. Osvježavajuća je i to je super. Nikad nisam razmišljao o tome, ali rekao bih da je voda ovdje vrlo važna. Tamo gdje mi živimo, u Engleskoj, tamo su termalne vode i ljudi dolaze iz raznih krajeva kako bi pili tu vodu. Ali i ova voda je vrlo važna za sve nas, ne bi trebalo biti nikakve razlike. Fontana sada preko dana radi, no slavina se zatvara iza ponoći, zbog, kako kažu nadležni, što veće uštede i vode i novca. U gradu je održan sastanak sa stručnim timom na kojem je utvrđena daljna dinamika konzervatorsko-restauratorskih radova, ali i na kojem se govorilo o rezultatima pregleda oštećenja na Orlandovom stupu.
U pogledu praćenja stanja na stupu koji je zaštićen trenutnom visokom ogradom, utorak je obavljen pregled opreme za statički monitoring uz redovno preuzimanje podataka s uređaja. Također na tri zone na poleđini stupa izvršena su strukturna istraživanja jezgre stupa, a sve prema preporukama stručnog tima za određivanje daljnjeg pristupa problematici sanacije postojećih oštećenja. Navedenim je radovima prethodila stabilizacija postojećih oštećenja na zapadnoj strani stupa. Kao nastavak aktivnosti ovog složenog postupka zaštite i očuvanja Orlandovog stupa, vrijedi napomenuti kako je u listopadu ove godine planirano ultrazvučno mjerenje pukotina, dok se na kraju tekuće godine očekuje dovršetak trogodišnjeg statičkog monitoringa i strukturalnih istraživanja jezgre stupa. U Vrtovima sunca organizirana je međunarodna pomoć Ukrajincima koji su iz svoje države stigli u Dubrovačko-neretvansku i Splitsko-dalmatinsku županiju. Pakiralo se 1000 paketa hrane i higijenskih potrepština. Ovaj projekt nastao je u suradnji s Crvenim križom i američkom tvrtkom Life Vantage. Mija Josipović. Djelatnici američke tvrtke Life Vantage odlučili su svoj godišnji odmor iskoristiti na nešto drugačiji način, učiniti dobro djelo. Kroz Legacy projekt, kao jedan od oblika korporativnog volontiranja, više od 200 zaposlenika tvrtke pomagalo je pakirati pakete za Ukrajince s našeg područja. Mi smo ovdje sa Life Vantage-em i svi su ovi ljudi zaradili ovo putovanje. Odvojili su svoje vrijeme na odmoru kako bi radili ovo. Jako smo uzbuđeni što doniramo, jako smo sretni što smo ovdje. Ovo je odličan projekt. Tu su ljudi iz svih dijelova svijeta, iz Tajlanda, Tajvana, Australije. Zaposlenici Life Vantage-a u suradnji sa Crvenim križom neumorno su pakirali 1000 paketa pomoći u hrani i higijenskim potrepštinama. 300 od tih paketa ide u Dubrovačko-neretvansku županiju, a 700 ide u Splitsko-dalmatinsku. Jako smo i zahvalni, vidite ovu atmosferu, vedrina, svi se od male djece koje ovdje pomažu, jer oni su došli sa obiteljima, pa od odraslih ljudi, svi su sretni, zadovoljni. Oni usput ostavljaju neke poruke ili u sve te pakete i daju podršku ukrajinskom narodu koji je ovdje trenutno u Dubrovniku i okolici Splita. Yes, we partnered with the Red Cross in Croatia. Mi surađujemo sa Crvenim križem u Hrvatskoj, jer svaki put kad pozovemo naš tim na ovakve slične lokacije, nastojimo ostaviti zajednicu boljom nego smo je pronašli. Tako da je Crveni križ savršen partner za ovakav projekt u kojem možemo pakirati pakete za neke od ugroženih članova zajednice. Bilo je tu i mladih i starijih. Cijela obitelj zaposlenika tvrtke Life Vantage sudjelovala je u ovom projektu. Razlog zbog kojeg ovo radim je jer želim pomoći lokalnoj zajednici. Dolazim iz Indijane i ovome sam saznao preko svog oca. Nakon što su se paketi zapakirali, volonteri su ih prenosili do kamiona kako bi stigli u prave ruke ukrajinskim obiteljima s područja naše i Splitsko-dalmatinske županije. Iz glavnog grada Ukrajine, Kijeva, za LTV se javlja Sergij Komarovski. Dobrý день. Добрый день, уважаемые зрители Liberty TV. С вами я, Сергей Комаровский, из столицы Украины. Сегодня у нас уже 14 сентября. Dobar dan, poštovani gledatelji Libertas TV-a, Sergij Komarovski iz Kijeva. Danas je 14. rujna i vjerojatno ste već čuli o uspjesima ukrajinske vojske u pravcima Donjecka, Luhanska i Harkiva. Oslobodili su oko 3000 četvornih kilometara. I dalje se nastavlja protunapad ukrajinske vojske. Vesele nas takvi uspjesi i velika hvala svim europskim i američkim partnerima koji podržavaju Ukrajinu u ovom teškom i nepravednom ratu. Bez obzira na sve uspjehe, nažalost, nastavlja se s ciljanim gađanjem naše infrastrukture od strane Ruske Federacije. Nastavljaju uništavati naše stanice za toplinu energiju da bi zima bila teška i surova, da bi se Europa smekšala i ukinula sankcije. Svi sve razumiju i naš narod nastavlja se boriti s neprijateljem da bi sačuvali europske vrijednosti. U Kijevu na današnji 219. u nizu dana rata mirno je i lijepo vrijeme. Na ulicama je puno ljudi. Vidi se da se vratilo i puno djece. Biznis radi, trgovine imaju pune police. U Kijevu nemamo humanitarnu krizu. Svi Ukrajinci rade s idejom da ćemo odnijeti pobjedu, te ćemo osloboditi svaki kutak naše zemlje i vratiti se životu koji smo imali prije 24.2. Imamo glasine da se planira oslobađanje Krima, te vjerujem da će biti tako i nastavljamo pratiti razvoj. Nadamo se brzoj pobjedi koja neće biti tako brza, nažalost, koliko bi htjeli. Zahvalan sam svim gledateljima Libertas televizije za podršku koju pružate ukrajinskom narodu. Uskoro ćemo proslaviti našu pobjedu. Iz Kijeva za Libertas TV, Sergij Komarovski. Нашу победу.
Из Киева, из сердца столицы, Сергей Комаровский, For Liberta TV. U posljednja 24 sata zabilježen je 1021 novi slučaj zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 4572. Među njima je 466 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 20 pacijenata. Preminule su 4 osobe. Miho Bača otvorio je u Atriju Palače Sponza izložbu slika pod nazivom Putovanja. Voditelj otvaranja izložbe Ivica Puljić pojasnio je kako je sama izložba putovanje kroz primarne i jasne boje, naglasivši da svatko na svoj način može shvatiti Bačina djela. Sam autor komentirao je kako je sasvim novi osjećaj otvarati vlastitu izložbu. U katalogu izložbe umjesto uobičajenog teksta kustosa, izložbe ili nekog povjesničara umjetnosti, nalaze se izjave umjetnikovih prijatelja i poznanika. Upravo je neke od njih na otvaranju izložbe dramska umjetnica Perica Martino pročitala publici, a svi zainteresirani imaju priliku posjetiti izložbu do 26. rujna u Sponzi. Sport. Pred nogometašima zagrebačkog Dinama je drugo kolo Lige prvaka. Od 18.45 gostuju kod aktualnog talijanskog prvaka Milana. Modri su u prvom kolu svladali Chelsea, dok je Milan remizirao sa Salzburgom. Drugo kolo. Dolazimo na San Siro kao vodeća momčad skupine, nastojimo to ostati sutra, iako igramo protiv favoriziranog domaćina. Međutim, utakmicu koju smo prezentirali protiv Chelsea dajem za pravo da vjerujemo da možemo sutra ponoviti takvo jedno izdanje. Ako to tako bude, onda sigurno da domaćin koji je, rekao sam već nebrojeno puta, favorit u skupini, jel, bude teško. Mi ćemo učiniti sve, raspoloženje momčadi je dobro, vjerujemo u momčad koja će strčati, vjerujemo u igrače, imamo zaista dobru atmosferu. I ove će se godine, točnije u listopadu, održati brdska utrka Nagrada Dubrovnika Memorial Željko Đuratović. Drugu godinu zaredom vozit će se na novoj cesti poviše mosta doktora Franje Tuđmana. Detalje ima Rafael Barkidžija. Ni velika kiša prošle godine nije omela održavanje Nagrade Dubrovnika. Bila je to i premijera na novoj stazi, od mosta do Osojnika. Poznati su datumi za ovogodišnje izdanje. Naša utrka je po programu 8., 9. i 10., znači vikend u 10. mjesecu, brdska utrka od mosta dr. Franje Tuđmana do Osojnika. Staza je to koja ima ogroman potencijal za nešto veće međunarodne utrke. Mi nikad ne idemo na rikvers, mi bi vas htjeli da idemo naprijed, naravno. Mi bi jednog dana htjeli da to bude evropsko prvenstvo, sad je to daleko, daleko, daleko od snova, ali da bude jedna dobra cezova utrka, znači prvenstva centralne evropske zone, vi s tim bi bili zadovoljni. Znači staza ima ogromni potencijal, znači staza je super od konfiguracije terena, od sigurnosti kad se stave ograde do pogleda, jer moramo znati stranci i svi koji dođu van Dubrovnika kad dođu na stazu i kad imaju nakav pogled prema luci, prema mostu, svi su oduševljeni. Tako da staza, nova staza u Dubrovniku ima veoma dobar potencijal što se tiče brdskog prvenstva. No to će se dogoditi tek kada se zadovolje svi sigurnosni uvjeti za neko veće međunarodno natjecanje. Imali smo planove, imali smo obećanje da će nam se ove godine asfaltirati jedan dio staze, staviti ograde, međutim zbog financijske situacije grada i svega države nismo uspjeli to riješiti, grad to nije uspio riješiti, nadamo se da će biti to sljedeće godine. Da se radi o atraktivnoj stazi potvrđuje i respektabilan broj natjecatelja koji se očekuje i ove godine. Uz prvenstvo Hrvatske tu imamo i prvenstvo oldtimera i imamo prvenstvo Crne Gore. Tako da će sigurno biti preko 100 auta. Mislim da će biti auta, neće biti kao u Buzetu gdje je evropsko prvenstvo, a sigurno će biti najviše auta nego na jednoj utrci u Hrvatskoj. Dubrovnik će biti zadnja stanica brdskog prvenstva Hrvatske za ovu godinu. Prema momčadskoj tituli na brdu juri Župa Racing, a nema ljepšeg mjesta od proslave titule nego kod kuće. S druge strane, Dubrovnik Racing, organizator ove utrke, ide prema obrani još jedne titule prvaka Hrvatske, ali na kružnim utrkama. Burze rastu zbog banaka i rasta kamata, više u poslovnim vijestima.
Na evropskim su burzama na početku tjedna indeksi porasli zbog rasta cijena dionica banaka jer ulagači očekuju još jedno povećanje kamatnih stopa Europske središnje banke za 0,75 postotnih bodova. Indeks vodećih evropskih dionica bio je u ponedjeljak u plusu 1%, pritom je londonski indeks porastao 1,3%, dok je frankfurtski ojačao 1,6%, a pariški 1,1%. Najviše su u prosjeku 1,1% porasle cijene dionica u bankarskom sektoru. Taj sektor jača treći dan zaredom otkad je Europska središnja banka povećala ključne kamatne stope za 0,75 postotnih bodova. U fokusu ulagača ovoga će tjedna biti izvješće o potrošačkim cijenama u SAD-u koje će pokazati koliko su u kolovozu popustili inflacijski pritisci, s obzirom da su u tom mjesecu pale cijene goriva. Novo istraživanje je pokazalo kako prosječna brzina interneta u svijetu raste. Cable UK u suradnji sa MLab-om u redovnoj godišnjoj analizi brzine interneta obuhvatio 220 zemalja u svijetu u kojima je mogao provesti najmanje 100 mjerenja brzine. U svijetu postoje još zemlje i teritoriji u kojima ili ne postoji nikakva usluga ili postoji samo 2G infrastruktura koja omogućuje samo pozive ili SMS poruke. Praćenje mjerenja brzine interneta u 220 zemalja i teritorija kroz više 12 mjesečnih razdoblja omogućilo je da se generira ukupnu prosječnu brzinu za cijeli svijet i da se sagleda kako se taj broj mijenja tijekom godina. Dobra je vijest da globalna prosječna brzina i dalje brzo raste. Prosječna globalna brzina interneta izmjerena tijekom 2017. godine bila je 7,40 megabita u sekundi. Prosječna globalna brzina izmjerena tijekom 2018. bila je 9,10 megabita u sekundi. Prošle godine globalna prosječna brzina interneta ponovno je porasla za dodatnih 20%. Europa ponovno apsolutno dominira ljestvicom najboljih zahvaljujući uglavnom izvrsnoj infrastrukturi. U svim slučajevima zemlje koje su najviše rangirane su one s jakim fokusom na mreže s čistim vlaknima. Zemlje s najsporijom mrežnom brzinom su Jemen, Gvineja-Bisau i Afganistan. Hrvatska je tek na 106. mjestu zemalja s najbržim internetom. Stiže nam promjena vremena. U prvom dijelu dana bez oborine. Od poslije podneva moguća kiša i grmljavina. Vremenska prognoza. Danas djelomice sunčano, iznad prosječno toplo. Puše umjeren jugozapadni vjetar na Jadranu i jugo. Najniža dnevna temperatura zraka do 19, najviša dnevna uglavnom između 26 i 28 stupnjeva Celzijevih. Lapad Gorica 27, Gružmo Košica 28, Župa Dubrovačka, Gruda i Cavtat 26 stupnjeva Celzijevih. Korčula Ston 27, Trsteno Lastovo 26, Mljet 22, Ploče 28, te Metković 30 stupnjeva Celzijevih. Sutra promjenjivo i nestabilno uz izraženu južinu iznad prosječnu toplinu. Na jugu zemlje veći dio dana će se zadržati bez oborina. Puhat će umjereno do jako jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 20 do 24, a najviša dnevna do 30 stupnjeva Celzijevih. Na području cijele zemlje biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Uz jačanje vjetra južnih smjerova u drugom dijelu dana nepovoljan utjecaj vremena dodatno će jačati, pa meteoropati mogu osjetiti pojačan osjećaj umora i slabiju koncentraciju. A o skoroj promjeni vremena, dugoročnoj prognozi za jug kao i sve češćim vremenskim ekstremima u emisiji na dnevnoj bazi razgovaramo s meteorologinjom N1 televizije Teom Blažević. Pa evo da, danas koliko pratimo od jutra situaciju, iako se recimo ovaj zapadni dio Hrvatske već počelo oblačiti i polako ovaj na sve to skupa uvodi u ovu promjenu vremena koju ste spomenuli. Na jugu je umjereno oblačno, tek još je to pregrš sunca
ljetne prilike vladaju na području Dalmacije, pa tako i na dubrovačkom području, no zamjećuje se, ne znam koliko to ljudi uspijevaju, možda ove osjetljivije skupine meteoropati već i osjećaju da tlak zraka pada, da je zapuhalo jugo, koje tako i na dubrovačkom području najavljuje promjenu vremena. Za sad je to jugo dolje kod vas još uvijek slabo, koliko sam vidjela stanje mora 2 još uvijek je mirno, ali će ipak postupno prema večeri ta južina jačati. Cijeli razgovor pogledajte za koji trenutak. Bilo je to sve u vijestima. Lijep pozdrav!